Lijep pozdrav! U ovoj video lekciji obradit ćemo drugi dio nastavne teme tijek funkcije. Za ovu video lekciju odabrao sam vam nekoliko neobičnih i zanimljivih funkcija. Primjenjujući korake analize koje smo utvrdili u prethodnoj video lekciji, dobit ćemo podatke na osnovu kojih ćemo i nacrtati grafove tih funkcija. U uputama za rad napomenuo da u video lekciji ne računamo derivacije, limese, niti rješavamo jednadžbe kod kojih određujemo nul točke funkcija, tako da vam preporučam da te račune za vježbu provedete samostalno. Podsjetimo se u nekoliko koraka kako smo provodili analizu funkcije prije crtanja njezinog grafa. Ovdje su ti koraci raspoređeni u pet dijelova, no ovo numeriranje ne mora biti razrađeno u pet dijelova, može više ili manje dijelova se grupirati postupak, odnosno ovi koraci putem koji se analizira funkcija prije crtanja njezinog grafa. Dakle, ovdje u prvom dijelu ispita se je li možda funkcija parna ili neparna, te se izračunaju njezine nul točke, ako ih ima. U drugom dijelu domena i ta domena je povezana s točkom prekida i u točki prekida se ispita ponašanje funkcije s lijeve i desne strane i na taj način se konstatira ima li funkcija u točki prekida vertikalnu asimptotu. U trećem dijelu dobro je provjeriti ima li funkcija kosu asimptotu i do toga se dolazi ako se izračunaju ova dva limesa. U četvrtom dijelu pomoću prve derivacije odrede se ekstremi i monotonost, a u petom dijelu pomoću druge derivacije točke infleksije i zakrivljenost. U ovom prvom primjeru prvo ćemo odrediti jednu krivulju u ravnini koja je poznata pod nazivom Versiera, a onda ćemo doći do funkcije od koje je ta krivulja graf. Ta krivulja je poznata, odnosno funkcija, po tome što ju je proučavala matematičarka Maria Gaetano Agnesi. Kako se krivulja definira? Znači, ova krivulja je skup točaka koji se dobiva na sljedeći način. U ravnini je dana jedna kružnica, na tu kružnicu su povučene dvije paralelne, međusobno paralelne tangente i povučena je okomica na te dvije međusobno paralelne tangente koja prolazi kroz središte te kružnice. Ta okomica kružnicu sječe u dvije točke, to su točke koje su ujedno i dirališta ovih dviju tangenata s kružnicom, to su točke M i O. Na ovom promjeru kružnice uzme se bilo koja točka i kroz nju se povuče paralela, znači pravac paralelan s ove dvije tangente. Nakon toga se iz ove točke donje, u kojoj ova donja tangenta dira kružnicu, povuče pravac kroz točku u kojoj ova paralela presjeca tu kružnicu, znači kroz točku P, i taj pravac presjeca drugu tangentu u točki S. Iz te točke S se spusti okomica, odnosno povuče se okomica na te oba dvije tangente i ona ovu paralelu kroz točku N presjeca u točki T. Znači, kako mijenjamo ovu točku N i kako se ona giba po ovom promjeru, tako se i ova točka T giba po ovoj ovdje krivulji, tako se skiciraju te točke sa te krivulje. Naravno, s lijeve strane se dobivaju simetrične točke ovim točkama te krivulje sa desne strane. Sada u ovu ravninu uvedemo koordinatni sustav, znači donju tangentu označimo kao os x, a ovu okomicu označimo kao os y. Ishodište koordinatnog sustava bit će u ovoj donjoj točki. I sada da bismo povezali dakle, koordinate ove točke T s ove krivulje, to su koordinate x i y, moramo primijeniti znanje iz geometrije. Prvo što treba uočiti,
Dakle, to su sličnosti ova dva trokuta ONP i OQS. Odnosno, ovdje je zapisano NPO i QOS. Zato, zbog paralelnosti ova dva kuta, znači ovaj kut QOS i NPO su jednaki i to su dva pravokutna trokuta, oni su slični. I sličnosti se dobivaju ova dva omjera. Ono što se još može primijeniti, dakle, ovdje, to je Euklidov poučak koji govori da je visina pravokutnog trokuta jednaka geometrijskoj sredini umnoška ova dva odsječka koja je nožište na hipotenuzi odsjeca, znači drugi koren iz MN što množi NO. Primjenjujući znači ove dvije jednakosti koje smo dobili iz pomoću geometrije, uvodeći ove oznake ovdje, dobiva se ova ovdje jednakost iz koje se onda izvede ovisnost y koordinate o x koordinati. Sada u dobivenu jednadžbu krivulje umjesto konstante a uvrstimo 2. U brojniku je bio a na treću, dakle to je 2 na treću 8, i u nazivniku u ovom dijelu je bio a na kvadrat, dakle to je 4. Ovo što smo sada ovdje dobili, to je jedna racionalna funkcija i označili smo ju sa f od x. Odmah se vidi da je ta racionalna funkcija parna funkcija i da je domena cijeli skup realnih brojeva. Domena je cijeli skup realnih brojeva zato što kada izjednačimo s nulom, kvadratna jednadžba koju dobivamo nema realna rješenja. Budući je domena cijeli skup realnih brojeva, funkcija nema točaka prekida, znači nema niti vertikalnih asimptota. Odmah možemo uočiti kod ove funkcije da je njezin limes u beskonačnosti jednak nula, dakle y jednako nula je horizontalna asimptota od ove funkcije. U četvrtom dijelu izračunamo prvu i drugu derivaciju od ove funkcije. Izjednačimo prvu derivaciju s nulom i iz te jednadžbe dobivamo stacionarne točke, odnosno ova prva derivacija ima samo jednu nul točku i to je ona se dobiva kada se brojnik izjednači s nulom i to je x jednako nula. Sada možemo provjeriti, ispitati kako se mijenja predznak u ovoj stacionarnoj točki, to jest mijenja li se i kako se mijenja. Funkcija nema točaka prekida, dakle jedino gdje se predznak prve derivacije može promijeniti, to je u ovoj stacionarnoj točci. Ono što možemo odmah vidjeti, u ovoj prvoj derivaciji, dakle u nazivniku imamo kvadrat realnog broja i on je uvijek pozitivan. Predznak brojnika ovisi o x-u, dakle kada x negativan, znači za x-eve do stacionarne točke do nula, ovaj umnožak je negativan i minus je ispred, dakle ukupan predznak prve derivacije do nule je pozitivan. I to je ovdje zabilježeno, znači za sve realne brojeve strogo manje od nula, f derivirano je strogo veće od nula, znači da je na tom intervalu funkcija strogo rastuća. Sada se nakon nule promijeni predznak ovog umnoška, znači x je pozitivan pa je i cijeli ovaj umnožak pozitivan i ovaj minus ispred daje predznak prve derivacije da je predznak prve derivacije negativan. To je ovdje zabilježeno, znači za sve realne brojeve koje su strogo veće od nula, predznak prve derivacije negativan, znači na tom intervalu funkcija strogo padajuća. Budući da je do nule strogo rastuća, nakon nule strogo padajuća, funkcija u nuli ima maksimum i ovdje je izračunata ta maksimalna vrijednost te funkcije. Sada nam još preostaje odrediti točke infleksije i intervale na kojima je graf funkcije konkavan, odnosno konveksan. Prvo izjednačimo drugu derivaciju s nulom. Nakon što izjednačimo s nulom, vidimo da se rješavanje te jednadžbe svodi zapravo na rješavanje ove kvadratne jednadžbe koja se dobiva kada se brojnik izjednači s nulom. Ta kvadratna jednadžba ima ova dva rješenja.
Sada moramo vidjeti kako se mijenja predznak ove druge derivacije i ono što se odmah može vidjeti, dakle, da je nazivnik za sve realne brojeve pozitivan, znači predznak druge derivacije ovisi o predznaku brojnika. Ovo je gore u brojniku kvadratni izraz i kao što znamo, taj kvadratni izraz do svoje prve nul točke je pozitivan, između nul točaka je negativan i nakon nul točke je ponovo, druge nul točke je ponovo pozitivan. Jednostavno, to se može utvrditi na taj način da se jednostavno skicira graf ove parabole. Budući da je koeficijent a pozitivan, ona je okrenuta prema gore i u prvoj nul točki graf prelazi iz pozitivnog dijela u negativan, a u drugoj iz negativnog u pozitivni dio. Dakle, ono što znamo, druga derivacija je na ova dva intervala pozitivna, znači od minus beskonačno do prve nul točke i od druge nul točke do plus beskonačno. Tu gdje je druga derivacija pozitivna, tu je funkcija konveksna. A na intervalu između te dvije nul točke, predznak druge derivacije je negativan i na tom intervalu je funkcija konkavna. I ono što sada znamo, predznak druge derivacije se mijenja u ove dvije nul točke od druge derivacije, znači da u njima graf ima točku infleksije. I ovdje je izračunata druga koordinata točke infleksije i ovdje su koordinate točaka infleksije od ove funkcije. Sada ćemo skicirati, odnosno pokazati graf ove funkcije. Dakle, graf funkcije se crta tako da se crtaju ovi dobiveni podaci u koordinatni sustav. Prvo se crta točka u kojoj funkcija ima maksimum, to je ova točka m. Nakon toga ucrtaju se ove dvije točke infleksije, to su i1 i i2. Ono što znamo, dakle, y jednako 0 je horizontalna asimptota, znači ovdje se graf funkcije približava osi x u minus beskonačno i u ovom dijelu do ove prve točke infleksije funkcija je konveksna. Nakon te točke ona postaje konkavna i konkavna je do točke i2. Nakon toga je ponovno moramo ispupčiti, dakle nakon i2 postaje konveksna ponovno. I naravno plus beskonačno ponovno se približava horizontalnoj asimptoti. Ono što vidimo, dakle, graf te funkcije je simetričan s obzirom na os y, jer je funkcija, kao što smo rekli, parna. I ono što vidimo, dakle, to je zapravo krivulja koju smo definirali na početku, to je verzijera koja je konstanta A2, to je promjer recimo one kružnice na osnovu koje smo konstruirali početnu krivulju kada smo ju definirali. Sljedeća funkcija koju sam ovdje odabrao je funkcija f od x jednako i što množi drugi korijen iz 4 manje x na kvadrat. Prvo što možemo utvrditi da je ova funkcija neparna, zato što ako umjesto x uvrstimo minus x, ovdje ćemo dobiti minus x, a ovaj izraz neće se promijeniti, to znači da je f od minus x minus f od x i funkcija je neparna. Domenu funkcije dobivamo tako da postavimo uvjet na ovaj izraz ispod drugog korijena i kad se postavi taj uvjet da ovaj izraz ispod drugog korijena mora biti nenegativan, dobiva se kvadratna nejednadžba, rješenje te kvadratne nejednadžbe je domena ove naše funkcije i to je ovaj interval od minus 2 do 2, uključujući i rubove. Nul točke dobivamo tako da funkciju izjednačimo s nulom, dobivamo ovu ovdje jednadžbu, umnožak jednak nula, ako je jedan faktora nula, prvi faktor je nula kada je x nula, to je prva nul točka, kada drugi faktor izjednačimo s nulom, ovaj izraz ispod korijena mora biti nula i dobivamo kvadratnu jednadžbu i ovo su njezina rješenja, dakle druge dvije nul točke su plus i minus 2. Budući da ova funkcija nema točaka prekida na svojoj domeni i definirana je na rubovima domene, ona nema vertikalne asimptote. Također nema niti kose asimptote, jer
nije definirana u plus i minus beskonačno. Sad izračunamo prvu i drugu derivaciju od ove funkcije. Izračunavajući prvu derivaciju s nulom dobivamo stacionarne točke. Ovaj izraz je jednak nuli, kada je brojnik jednak nuli dobiva se kvadratna jednadžba. I rješenja te kvadratne jednadžbe su plus minus drugi koren iz 2, dakle to su stacionarne točke i one su unutar ovog ovdje intervala koji je domena ove naše funkcije. Sada na osnovu predznaka prve derivacije utvrdimo monotonost ove funkcije na njegove domene. Prvo što moramo uočiti, ovaj nazivnik je pozitivan. Dakle, prva derivacija jedno mijenja svoj predznak u ovom ovdje kada ga mijenja brojnik, a brojnik je kvadratni izraz koji ima koeficijent uz x kvadrat minus 2. Dakle, kada bi grafički rješavali, odnosno promatrali predznak ovog izraza, to bi bila parabola koja je okrenuta prema dole i ona je pozitivna između svoje dvije nul točke, što je ovdje zabilježeno. Znači, f derivirano je strogo veće od nula na intervalu od minus drugi korijen iz 2 do drugi korijen iz 2, zato što je na tom intervalu ovaj brojnik pozitivan. I tu je funkcija strogo rastuća. Na intervalu, odnosno na intervalima od minus 2 do minus korijen iz 2 i od korijen iz 2 do 2, tu je prva derivacija negativna, jer je na tim intervalima ovaj brojnik gore negativan. I na tim intervalima je funkcija strogo padajuća. Sada na osnovu promjene monotonosti u stacionarnim točkama utvrdimo ekstreme u tim stacionarnim točkama. Dakle, ono što vidimo, funkcija je na ovom intervalu od minus 2 do minus korijen iz 2 strogo padajuća, a nakon minus korijen iz 2 je strogo rastuća. Znači da u minus korijen iz 2 poprima svoj minimum. I sada lagano izračunamo vrijednost tog minimuma, uvrstimo minus korijen iz 2 u početnu funkciju i dobijemo drugu koordinatu točke u kojoj funkcija poprima minimum. Od minus korijen iz 2 do korijen iz 2, odnosno do korijen iz 2, funkcija je strogo rastuća, nakon korijen iz 2 je strogo padajuća, to znači da u korijen iz 2 poprima svoj maksimum i također uvrštavajući korijen iz 2 u početnu funkciju, dobivamo drugu koordinatu maksimuma i ovdje su zabilježene, ovdje je zabilježena točka u kojoj funkcija poprima svoj maksimum. Sada ćemo pomoću druge derivacije odrediti točku infleksije i zakrivljenosti. Izjednačimo drugu derivaciju s nulom, dobivamo ovo ovdje jednadžbu, ova jednadžba se rješava tako da se brojnik izjednači s nulom, dobiva se jedna kubna jednadžba koja se rješava tako da se ovaj izraz faktorizira i dobivaju se ova tri rješenja. Ono što sada treba uočiti, dakle da ova dva rješenja nisu iz domene, znači oni otpadaju iz analize. Jedina točka koja ostaje kandidat za točku infleksije je nula. Sada treba vidjeti kako se mijenja i mijenja li se uopće ovoga predznak druge derivacije u ovoj točki nula. To možemo lako provjeriti i utvrđujući predznak druge derivacije od minus 2 do 0 i od 0 do 2. Uzmemo jedan broj od minus 2 do 0, recimo minus 1, uvrstimo ga gore u ovaj izraz. Dobit ćemo za minus 1 ovdje plus 12, a ovdje minus 2, znači to je 10, to je pozitivno. To znači da je druga derivacija pozitivna na intervalu od minus 2 do 0. To znači da je na tom intervalu funkcija konveksna. Uzmemo broj veći od 0, a da je manji od 2, znači između 0 i 2 jedinicu. I vidimo da je za 1 ovdje 2, a ovdje minus 12, to je minus 10, znači tu je druga derivacija negativna, odnosno druga derivacija je na intervalu od 0 do 2 negativna, pa je ovdje funkcija konkavna. Znači, u ovoj točki 0 funkcija je promijenila, druga derivacija je promijenila predznak, znači da je ovo točka infleksije. I sada se izračuna druga koordinata te točke infleksije, dobije se, kad se nula uvrste ovdje unutra, dobije se nula i točka infleksije je u 0, 0.
Sada ovdje imamo sve podatke zabilježene, pa možemo na osnovu njih skicirati graf zadane funkcije. Prvo što se ucrta u koordinatni sustav, to su koordinate 0 točaka, znači minus 2, 0 i 2. Zatim se ucrtaju točke kojima funkcija poprima ekstreme, znači t minimum minus korijens 2 minus 2, znači to je ovdje dole, ova točka se ucrta i ucrta se točka u kojoj poprima svoj maksimum. I na kraju se još ucrta točka u kojoj funkcija poprima infleksiju, u kojoj ima infleksiju, dakle to je ovdje u ovom slučaju ishodište ovog koordinatnog sustava. Na intervalu od minus 2 do 0 funkcija je konveksna i to se podudara s spajanjem ovih točaka između minus 2 i 0. Ovdje treba sada se zaustaviti, zato što u nuli je infleksija, i, znači do nule je konveksna, nakon nule mijenja funkcija konkavnost, zakrivljenost, odnosno iz konveksne postaje konkavna, i to se lijepo ovdje vidi na grafu. Dakle, ono što još na kraju možemo vidjeti, znači graf ove funkcije je centralno simetričan s obzirom na ishodište, i to smo na početku konstatirali, funkcija je neparna. To vrijedi za grafove neparnih funkcija. I ono što smo također u među tekstu spomenuli, a to je da funkcija nije derivabilna na ovim završecima ovdje, znači na ovim rubovima minus 2 i 2. Pod brojem 4, zadana funkcija f od x je jednako n na 1 kroz x. Prvo ću napraviti analizu te funkcije, pa na osnovu te analize nacrtati graf ove funkcije. Dobro, na početku odmah uočite, ova funkcija niti je parna, niti je neparna. I također, ako se funkcija izjednači s nulom, dobiva se jednadžba n na 1 kroz x jednako je 0 i ta jednadžba nema rješenja, to znači da ova funkcija nema 0 točaka. Domenu funkcije utvrdimo na osnovu promatranja funkcije, odnosno na osnovu uočavanja ovog izraza u eksponentu. U eksponentu imamo 1 kroz x, znači imamo dijeljenje, a dijeljenje nije definirano s nulom, znači x ne smije biti nula. Točka prekida je nula, odnosno domena su svi realni brojevi bez nule. Sada u točki prekida ispitamo lijevi i desni limes. Odmah. Prvo lijevi limes, znači ako idemo s lijeve strane u nulu, 1 kroz 0 je beskonačno, međutim, budući da su to jako, jako mali i negativni brojevi, onda ovaj omjer teži u minus beskonačno. Znači dobivamo n na minus beskonačno, n na minus beskonačno je 1 kroz n na beskonačno, a to je 0, jer je n na beskonačno beskonačno. Znači dobiva se u konačnosti 1 kroz beskonačno, što je 0. Znači limes s lijeve strane od ove funkcije je 0, to znači da vrijednosti funkcije s lijeve strane kada x teži u nulu s lijeve strane, vrijednosti funkcije teže u nulu. S desne strane sada je ovaj omjer 1 kroz x, znači kada x teži u nulu s pozitivne strane plus beskonačno, n plus beskonačno je beskonačno. Znači s desne strane x jednako 0 je vertikalna asimptota. Za Kosovu asimptotu treba izračunati ova dva limesa. Prvo računamo ovaj limes od f od x kroz x, on je ovdje i zabilježen. Znači f od x je na 1 kroz x, ako x teži u beskonačno, gore u eksponentu dobivamo nulu, jer je 1 kroz beskonačno teži u nulu. N na 0 je 1, znači dobivamo 1, x teži u 1 kroz beskonačno je 0. Znači k je 0. L dobivamo tako da izračunamo ovaj limes f od x minus k puta x. K puta x, budući da je k 0, je 0, ostaje samo limes od x teži u beskonačno od n na 1 kroz x, a to smo malo prije već vidjeli, budući da kada x teži u beskonačno, 1 kroz x teži u nulu, n na 0 je 1. Dakle, ova funkcija ima kosu asimptotu, jednadžba, pardon, horizontalnu asimptotu, jer je L jednako 1, a K je 0, i jednadžba te horizontalne asimptote Y jednako 1.
Sada za utvrđivanje ekstrema i intervala monotonosti, kao i za utvrđivanje infleksija i zakrivljenosti, prvo izračunamo prvu i drugu derivaciju ove zadane funkcije. I one su ovdje izračunate. Stacionarne točke dobivamo tako da rješavamo ovu jednadžbu. I ono što možemo odmah vidjeti, kada ovaj izraz izjednačimo s nulom, da ova jednadžba nema rješenja. Znači, 1 kroz x na kvadrat ne može biti nula, niti e na 1 kroz x ne može biti nula. To znači da ova funkcija nema stacionarne točke. Kao što smo utvrdili, funkcija nema stacionarnih točaka. Jedno gdje se sada može promijeniti predznak prve derivacije, to je točka prekida. No međutim, ako pogledamo ovaj izraz za prvu derivaciju, oba dva ova faktora su za sve realne brojeve iz domene pozitivni. 1 kroz x na kvadrat je pozitivan i e na 1 kroz x je pozitivan za sve brojeve do 0 i od 0. Znači da je ovaj dio pozitivan za sve te brojeve, a ovdje je minus, prva derivacija je negativna na čitavoj domeni funkcije, znači je derivirano je strogo manje od 0, to znači da je funkcija na cijeloj svojoj domeni strogo padajuća. Sada treba još utvrditi imamo li točaka infleksije. Do njih dolazimo tako da izjednačimo drugu derivaciju s nulom. Ovdje je ona izjednačena. Ova dva faktora su uvijek strogo veći od nula. Dakle, jedno u ovom umnošku što može biti jednako nula je ova zagrada 1 plus 2x. I kad se ona izjednači s nulom dobiva se linearna jednadžba i rješenje te linearne jednadžbe je minus 1 polovina. Dakle, ovaj ovdje izraz za drugu derivaciju, odnosno druga derivacija jedino mijenja predznak kada ovaj izraz u zagradi mijenja predznak. To je linearni izraz i do svoje nul točke predznak ovog linearnog izraza je negativna, a nakon njegove nul točke, odnosno nakon minus 1 polovine, predznak ovog izraza je pozitivna. Sada je to je i ovdje konstatirano. Dakle, druga derivacija je negativna za sve x-eve do minus 1 polovine. Znači, od minus beskonačno do minus 1 polovine druga derivacija je negativna i na tom intervalu je funkcija konkavna. Kao što smo rekli, druga derivacija je nakon minus 1 polovine pozitivna, jer je ovaj izraz pozitivan. No međutim, ovaj dio treba razdijeliti na dva dijela, jer na ovom intervalu od minus 1 polovina do beskonačno je točka prekida, kao što smo rekli, u točki prekida druga derivacija ne mijenja predznak, no međutim treba razdvojiti ova dva dijela i na oba dva dijela predznak druge derivacije, na oba dva intervala je predznak druge derivacije pozitivan, znači na oba dva ova intervala graf funkcije će biti konveksan. I sada se uvrštavajući minus jednu polovinu u funkciju dobivaju i koordinate točke infleksije, odnosno druga koordinata točke infleksije. I sada upotrijebimo ove podatke koje smo dobili za skiciranje grafa funkcije. Ovdje je graf funkcije nacrtan. Znači, imali smo da je y jednako 1 horizontalna asimptota. Prvo nju crtamo. Nakon toga konstatiramo gdje je točka infleksije. I kao što vidimo, u ovom dijelu graf funkcije se približava u minus beskonačno horizontalnoj asimptoti do točke infleksije. Funkcija je konkavna, kao što je ovdje zabilježeno, znači trebamo paziti na taj dio i on se poklapa s tim da se graf funkcije približava horizontalnoj asimptoti. Nakon točke infleksije funkcija mijenja zakrivljenost, odnosno postaje konveksna, znači ispupća se ovako i lagano vrijednosti funkcije teže prema nuli. Ovdje je prazna točka zato što funkcija u toj točki nije definirana, ona ima prekid, no međutim s ove strane sve vrijednosti te funkcije približavaju nuli. Ako idemo s desne strane od točke prekida, kao što smo vidjeli kada kod računanja limesa s desne strane od nule vrijednosti funkcije idu u plus beskonačno, znači graf funkcije se asimptotski približava osi y s desne strane,
funkcija je na ovom području konveksna i to se podudara i sa njezinim približavanjem k horizontalnoj asimptoti i k vertikalnoj asimptoti. I za kraj odabrao sam da nacrtamo graf funkcije f od x jednako e na x više e na minus x kroz 2. Zašto sam odabrao graf ove funkcije? Pa zato što kada uzmete lančić, primite ga za njegove rubove i pustite ga visi u polju gravitacije, krivulja koju vidite kada taj lančić visi nije parabola kao što se čini, nego je zapravo krivulja koja je graf ove ovdje funkcije. I ta krivulja se zove lančanica. Ovdje još napomenuto zapravo da je ovo definicija kosinusa hiperbolnoga i nešto više o toj funkciji možete si samostalno potražiti i proučiti. Prvo što možemo uočiti, dakle, ova funkcija je parna jer kada umjesto x uvrstimo minus x, dobit ćemo ovdje e na minus x, a ovdje e na x, dakle to je ponovno f od x, dakle f od minus x jednako f od x, funkcija je parna. Što vas ne bi trebalo zapravo čuditi, jer ako pogledate ovaj lančić koji visi, onda on ima točno jednu os simetrije, ta krivulja koju opisuje ta lančić kada visi, i možete vidjeti kuda bi prolazila ta os, i ta os će nama, na toj osi će zapravo nama biti os y kada ćemo crtati graf ove funkcije, odnosno lančanicu. No, točka dobivamo tako da funkciju izjednačimo s nulom. Dobiva se ova eksponencijalna jednadžba. Budući da je na 2x strogo veći od nula za sve realne brojeve, ova jednadžba nema rješenja. Domena je također, domena je skup svih realnih brojeva zato što su i e na x i e na minus x definirani za sve realne brojeve. Sada da bismo došli do odredili kosinusa asimptotu, moramo izračunati dva limesa. Prvo računamo ovaj limes za k, omjer f od x kroz x je ovdje zapisan. I sada kada računate ovaj limes, dobijete zapravo beskonačno kroz beskonačno. To je neodređeni oblik. Ovakav neodređeni oblik ne možemo riješiti elementarnim koracima, nego ćemo ga riješiti primjenom Lopitalovog pravila. Sad ću vam na idućem slajdu pokazati kako se primjenjuje Lopitalovo pravilo kod određivanja ovog limesa. Lopitalovo pravilo, pa ovdje je zapisano Lopitalovo pravilo, znači ono se može primijeniti recimo u slučajevima kada imamo neodređeni oblik kao što smo imali na prethodnom slajdu, a ono kaže da je limes od omjera dviju funkcija jednak limesu omjeru njihovih derivacija. Znači, treba derivirati i funkciju koja je u brojniku i funkciju koja je u nazivniku. Ovdje konkretno u našem slučaju g od x je ovo ovdje, znači to je brojnik, a h od x je ovo što je u nazivniku. Derivacija od brojnika daje e na x, derivirano je e na x, e na minus x derivirano je minus e na minus x, znači ovo je g derivirano, a h derivirano je, dakle, derivacija ovog nazivnika, 2x derivirano je 2. Za plus beskonačno, e na plus beskonačno je plus beskonačno, znači kroz 2 je beskonačno, a ovaj dio e na minus beskonačno, to bi bilo 0. Dakle, imali bi u tom slučaju za plus beskonačno ide limes ovaj u beskonačno, isto tako se dobiva za minus beskonačno, samo što bi sada ovaj dio išao u beskonačno, a ovaj dio u nulu. Ono što sad vidimo da k nije definiran, znači dobivamo da ovaj limes ide da je beskonačno, to znači da ova naša funkcija nema asimptote. Nema niti vertikalne asimptote jer nema točke prekida. Sada izračunamo prvu i drugu derivaciju. Izračavajući prvu derivaciju s nulom, što je ovdje učinjeno, dobivamo ovu jednadžbu. Sređivanjem ove jednadžbe dobiva se ova eksponencijalna jednadžba. E na 2x je jednako 1 kada je 2x jednako 0, odnosno kada je x jednako 0. Dakle, vidimo da postoji stacionarna točka. Sada lagano izračunamo predznak prve derivacije do 0 i od 0. To možemo i tako da jednostavno uvrstimo neki broj
od minus beskonačno do nula, recimo minus 1, onda će ovo biti 1 kroz e, a ovo e, i to znači 1 kroz e minus e je negativan broj i prva derivacija na tom intervalu je negativna. Sada se nakon nule, znači uzme broj 1 recimo, uvrsti se onda imamo e na 1, minus e na minus prvo je 1 kroz e, znači e minus 1 kroz e je pozitivan broj, znači nakon nule predznak prve derivacije je pozitivan. Znači tu gdje je negativan, tu je strogo padajuća, tu gdje je predznak prve derivacije pozitivan, tu je strogo rastuća. Dakle, u ovoj stacionarnoj točki funkcija ima minimum, u njoj ima minimum, uvrstimo nulu u izraz za funkciju i dobijemo koordinate točke minimum ove funkcije. Sada još preostaje izjednačiti drugu derivaciju s nulom. No, međutim, kada izjednačimo drugu derivaciju s nulom, dobivamo ovu ovdje eksponencijalnu jednadžbu, budući da je e na 2x, kao što smo već ranije konstatirali, strogo veće od nula, ova jednadžba nema rješenja, to znači da ova funkcija nema točke infleksije i funkcija nema prekida, znači da je na cijeloj svojoj domeni predznak druge derivacije sigurno nepromjenjiv i sada se lagano konstatira, uvrštavaju bilo koje vrijednosti u drugu derivaciju, da je ona pozitivna, dakle ona je pozitivna za sve realne brojeve. To znači da je funkcija konveksna na čitavoj svojoj domeni. Ovdje je zapisana točka minimuma i sada ovdje je ucrtan koordinatni sustav. Možete lagano nekoliko točaka izračunati, ono što sigurno znamo, znači ovdje je minimum i ona je konveksna, znači ovog je oblika i to je dakle graf ove funkcije, rekli smo da je se ta krivlja zove lančanica. Ovdje su ispisana neka svojstva koja smo ovdje mogli uočiti. Također, recimo, ono što možete vidjeti ako raspišete u Taylorov red ovoga n na x i n na minus x i kada se oni zbroje i podijele s 2, onda se dobiva zapravo ovdje funkcija. Ono što ovdje možemo vidjeti da je ona parna, recimo. Da, to sam zaboravio napomenuti, znači i ovdje vidimo da je graf ove krivulje simetričan s obzirom na os y. I na kraju zadatak za vježbanje. Do zadataka za vježbanje možete doći preko ove poveznice ili preko ovog ovdje QR koda. Zadaci su priloženi zajedno s rješenjima. I ovo je bilo sve što se tiče ove lekcije. Hvala vam lijepa i lijep pozdrav.